Otvoreno je kino Đardin u prostoru nekad popularnog ljetnog kina u Lapadu, što je među Lapađanima izazvalo nostalgiju i mnoge vratilo u mladost. Svi koji su večeras ušli u prostor kina, osmih s lica nisu skrivali, pa tako i Nikša Konsuva iz kinematografa. Znači, ljetno kino Lapad zadnji put je radilo 2012. godine, a međutim u kontinuitetu kino je zatvoreno, ajmo reći, od 2005. Evo, došli smo na tu ideju kako je bio lagani mislim požar ože, to ste vjerojatno bili ste čuli negdje u petom mjesecu. Vatrogasci su uskočili stvarno sa pomoći velikom, tako da smo došli na ideju da faktički revitaliziramo ovo kino koje je kultno kino za sve Lapađane naravno. Tako da evo večeras počinjemo sa predavanjem našeg sugrađanina, povjesničara umjetnosti Ivana Viđana, koji će nas provesti kroz jednu retrospektivu povijesti, odnosno povijest Lapada, općenito i samoga kina Lapad, a onda se vraćamo unazad opet u neke davna vremena u 80. godine sa filmom Boja novca od Martina Scorsesea sa Tomom Cruiseom u glavnoj ulozi, kad se taj film premijerno prikazivo ože baš u ovom kinu. Evo, što se tiče programa, što se tiče, dakle, svaki dan će biti neke projekcije, kako to funkcionira? Pa neće baš biti svaki dan, znači, za ovo ljeto smo limitirani na četvrtak, petak, subota i nedjelja, zato što smo tehnički malo limitirani, ajmo reći, projektor s kojim radimo ne podržava najnovije filmske naslove, odnosno nije DCP. Projektor, tako da smo primorani sad ovo ljeto ovdje prikazivati starije filmske naslove, ali za dogodne ćemo se na vrijeme prijemiti. Cijeli osmi mjesec će biti, deveti, dokad mislite da će se moći? Mi računamo cijeli kolovoz, cijeli rujan, ali evo, za rujan vremenske prilike će reći svoje, kako ovako da kažete. Priliku da otvori kino dobio je Ivan Viđen, koji će okupljenoj publici kroz predavanje prenijeti više ili manje poznate činjenice o Lapadu, ali i o samom kinu, to jest prostoru u kojemu se kino nalazi. Naravno, to je velika čast. Kino Lapad je desetljećima bilo jedno od vrlo važnih točaka društvenog i kulturnog života Lapada. Tadašnje kino poduzeće Dubrovnik otvorilo ga je početkom 60. godina 20. stoljeća i evo, mislim da je ovo veliki korak za Lapad, dakle da Lapad dobiva kao vrlo važan gradski predio i ponovno svoje kino. Ovo je prilagođeno večerašnjem otvaranju, dakle, bit će malo više riječi o ovim nekim drugim stvarima koje prošli put u dubrovačkim knjižnicama nismo spomenuli. Naravno, nešto na kraju će biti rečeno i o samom prostoru na kojem se nalazimo. Dakle, ovo je bivši vrt Ljetnikovca Zamanja, odnosno koji je poznati danas kao Kazbek. Za danas su sve karte bile rasprodane još jučer, ali ne brinite, kroz cijeli kolovoz i rujan moći ćete uživati u programu Kino Đardina u Lapadu. Poslušajte kako su povratak u Kino Lapad komentirali neki od publike koje smo sreli na ovom lijepom otvaranju. Kako vam se vratite u Kino Lapad, jeste li očekivali da ćete ovo ljeto gledati tu projekciju? Nisam očekivala ni ovo ljeto, ni uskoro uopće kako je. Djetinjstvo sam tu provela, tako da sam sva uznemirena. Evo, i vesela naravno, radujem se i ekipu sam pozvala, dolaze i tako, iz mog djetinjstva naravno. Jeste li očekivali da ćete ovo, da živite ovo ljeto? Pa nisam mislila za ovo ljeto, ali bilo mi je vas da žao što kino nije bilo otvoreno, jer ovo je bilo kino moga djetinjstva i moje generacije, ali eto, nekako mi je drago doći ovdje. Živio sam u kino Gružu, samo kino. U hotel Vregu, po sredini je pala bomba i to se onda popala bilo i u mene brat i radio i u kinu Gružu i ja i ovdje, čak bi ga ja ponekad i mijenio. Ovdje ste radili, znači? I ovdje i u kino Gružu, kad je trebalo. Svi je sa, sjećam i poko njega Pera, što je kidao karte i mijenio sam ga i tako dalje. Jeste li sretni što je danas konačno? Upravo. Ne sretan, nego presretan. Iako sam sad tu blizu na Dalmatinskom, pa nema mi se nego pet koraka za spust. Onda ćete pratiti sve premijere, jeli? A svakako. Pa super, nakon puno godina opet u kinu i ono, tu blizu živimo pa će nam ovo biti onako super mogućnost izlaska. Živim preko iza zida drugoga, znači kino mog života. Ja sam presretna. Ajde. Kino Lapad, kakve osjećaje budi u vama vratiti se u Kino Lapad? Super, ovo je stvarno dugo iščekivano bilo i
Mislim da su stvarno svi Lapađani jako sretni što se ovo napokon dogodilo. Se sjećate možda što ste zadnje gledali nekad davno kad ste bili? Ajme, ne sjećam, davno je to bilo, baš davno, ali evo mislim da će to se sad popraviti, da ćemo češće ići. Što smo uspjeli nakon više godišnjih u stvari pokušaja privesti kino svrsi u onom obimu u kojem je to u ovom trenutku bilo moguće, bilo je dosta zahtjevno jer je bilo jako zaraslo i zahvalila bi se zaista svim kolegama iz kinematografa, iz vrtlara, iz čistoće, vatrogascima. Bez takvog jednog timskog angažmana stvarno ne bi bili uspjeli i evo, jako smo sretni da smo večeras ovdje, da će se obnoviti neke lijepe uspomene. Puno je tu ljudi iz Lapada i svaki je ušao kroz vrata sa istom primjerom, ajme što sam se raznježio ili raznježila, sjetio se mladosti, eto, to je baš nešto jako lijepo, ali ja vjerujem da će i oni mlađi koji nisu imali prilike tad kad je kino intenzivno radilo biti tu, u buduće uživati u programima Kina Lapad, jer biti u ljetnom kinu je stvarno jedan vrlo poseban doživljaj. Hvala vam.